Kakvo poniženje. Luna gleda kako njen sloba ljubi Kiju. Očajna. Luna Đogani nije mogla da zaustavi suze kada je pušten spot slobe Radanovića na kojem se ljubi sa suprugom Kijom Kockar. Ono što je najgore jeste da je gledala Luna Đogani i nije joj bilo prijatno. U jednom trenutku nije mogla da se suzdrži, te su krenule suze da joj liju niz lice. Kija je svakako, kao glavni akter spota, bila preponosna, pa je nakon završetka sa osmehom na licu rekla da puste ponovo, jer želi da vidi detaljnije.